Efteling je nizozemski zabavni park. Smješten je u blizini grada Amsterdama. Efteling postoji već 60 godina i ima mnogo atrakcija i zanimljivosti. Okružen je predivnim parkovima koji su bogati životinjskim i biljnim svijetom. Od trenutka kad uđete u park, postajete dio čarobnog svijeta bajki. Možda upoznate Ivicu i Maricu. Družite se sa malom sirenom ili se prisjetite bajke Vuk i sedam kozlića. Lijepa Matovilka vas može uvesti u svoj dvorac. Pogledajte njezinu predivnu dugu pletenicu. Susrećete velikog i strašnog zmaja. U ovom čarobnom parku naučit ćete da dobro uvijek pobjeđuje zlo. Osjećati ćete se kao da ste postali dio svijeta o kojem ste samo mogli maštati. U ovom parku djeca zaista imaju razloga za veselje. Tu su predivna igrališta za djecu. Možete se provozati na konjiću, zebri ili lavu i sigurna sam da ćete uživati. Ulaskom u ovaj dvorac postajete prijatelj dobrim vilama i vilenjacima. Osim dobrih i bajkovitih stvorenja, ima i onih koja izgledaju zastrašujuće. Svaki od tih likova će vam ispričati neku svoju priču. Ovaj park, osim što vas vodi u čaroban svijet bajki, ima i mnogo drugih zanimljivosti. Pogledajte ovaj minijaturni grad. Stvarno je predivan. Stari mlin, dvorac, vjetrenjača. A ako ste se umorili od hodanja, možete pogledati zanimljivu predstavu. Nakon predstave imate jedinstvenu priliku zapjevati i zaplesati sa svojim omiljenim likovima iz bajke. Dok šećete po parku, prati vas vesela glazba uličnih svirača. Osjećaj je zaista poseban. Na trenutke pomislite kako bi željeli da čarolija nikad ne prestane.